vjerovala. Ja ne vjerujem ljudima koji samo pišu, kažem ti, tri koraka naprijed, onda skoči pet puta onako. Razumiješ, dakle, to su meni recepti, kojeg... pa nije to kuhanje uh, ručka, razumiješ, deset deka luka i, mm. i ovoliko ono. Ne, dakle, pokažite mi kroz šta ste prošli i šta ste napravili. I ja mislim da upravo je to razlog zašto ljudi misle i osjećaju da sam autentična. Vjeruju ti. Jer ja sam pokazala tamo gdje me boljelo i kako je izašlo. Kad ćemo imati priliku novo štivo e sam, e, e, ne znam ti reći kada. Uh -huh. Ovako ću ti reći, u pravo vrijeme. Knjiga će okay. izaći u savršeno vrijeme. Jer baš sam si razmišljala o otkazanju, na primjer, interliber, to jest odgođen. Uh -huh. I mislim sam, hmm, vidiš, da sam ja sada planirala ono što sam kao planirala da mi knjiga izađe u to vrijeme, to se sada ne bi dogodilo. Viš kako imam savršen tajming uvijek u svemu. I, e, dakle, knjigu pišem s velikim veseljem. Knjiga ide Korak, dva, tri, dalje uh -huh. od, od prve knjige. Zove se Da sam barem ovo znala ranije. Aha. I zapravo, ne moram ti previše objašnjavati da, kad da. ti kažem taj naslov. E, jako joj se veselim. E, mislim da će biti dobar e, da otvara neka nova vrata ljudima koje sam ja povela sada sa sobom malo u duhovnost. E sad ih vodim par koraka dalje. Uh -huh. e, jer... Dakle, bit će dosta luđa od ove prve da. knjige, jer sam ja malo u vremenu poludila. Ali, bit će zapravo... E, mislim, znači, no to sam ja. Ne mogu ja sada napisati da. pisati nekim potpuno drugim jezikom od ono kako sam pisala ovdje. To će i dalje biti puno nekih mojih priča e, iz, iz mog života i opet načini kako sam to riješila. I, e, i vjerujem da će to biti knjiga koju će pročitati mame i koje će onda htjeti dati svojoj djeci mladima mm -hmm. da pročitaju upravo zato da oni saznaju ranije ono što smo mi saznali možda prekasno jer ja za tolike stvari koje sam u životu naučila sam pomislila da sam barem ovo znala ranije e da sam ovo znala ranije onda bi mi lakše bilo ovdje ili ondje i to je baš razlog zašto to pišem moja djeca to srećom znaju jer slušaju to od mene mm -hmm. ali neka druga djeca to ne znaju neki mm -hmm neki ljudi su stari to ne znaju da. jel da ali ovaj, vjerujem zapravo da će to u ljudima buditi osjećaj da žele to ostaviti i mladima da oni saznaju ranije jer naši klinci su mlad, mladi su to, to su to su neke sasvim nove generacije oni idu jako brzo strelovito i jako jako dobro prihvaćaju duhovnost iznenadila bi se koliko mladih ljudi je meni jako blizu Dima. I uh, vjerujem da jednog dana kad ti mladi ljudi budu bili političari, da će onda svima nama biti puno bolje. I to je jedan od razloga zašto pišem takvu knjigu: da ti ljudi puno ranije ovaj, nauče neke stvari i da onda nama kad ćemo biti malo stari, bude bolje.